pitanju pojasnit ću, ali evo dozvolite, s obzirom da ste skrenuli pozornost na činjenicu da je izašla pisana presuda Visokog upravnog suda, o čemu smo govorili prošli tjedan da iščekujemo, dozvolite samo da sumiram, dakle, naš stav s obzirom na napisanu presudu. Mislim da je izuzetno važno istaknuti da u najvećem broju elemenata sud usvojio naše očitovanja. Mi smo naravno bili stranka u postupku koja se očitovala i uz one argumente koje smo već istaknuli, dakle da je sud uvažio da nema retroaktivnosti, da nema stečenih prava, da kao grad, odnosno jedinica lokalne samouprave imamo potpuno pravo mijenjati takvu odluku i da zapravo nema zakona koji bi nas obvezivao na novčanu pomoć, da to nije pravo nego privilegija. Dakle, uz sve te pravne argumente ispisane presude sada se vidi također da se sud slaže s nama da je naš cilj legitiman. Drugim riječima, da upravo ovo što je sada gradonačelnik govorio, da se ograničena proračunska sredstva mogu i trebaju usmjeriti na univerzalni pristup djece u vrtić, a ne usmjeriti na specifičnu skupinu, što je i bilo naše obrazloženje. Također je sud usvojio naše stajalište da mjera nije postigla cilj. Dakle, izričito se u presudi navodi da ta mjera kao pronatalitetna mjera nije postigla svoj cilj. Te treće, također se usvaja naše stajalište da se mjera može ograničiti na onu djecu koja su do školske dobi, dakle, a ne do 15. godine života. Sve su to argumenti koje, kako pratite ovu našu, dakle, ovu izmjenu odluke još od prošle godine, sve su to argumenti koje smo puno puta isticali, sada su oni potvrđeni i od suda. Sud se s nama nije složio u roku, dakle, mi smo dali 4,5 mjeseca prilagodbe, sud smatra da ta prilagodba mora biti duža. Vezano konkretno uz vaše pitanje, znači, ovakva je situacija. Mi smo, dakle, u prosincu donosili izmjenu svoje odluke, u tom trenutku više prihvata novih korisnika nije bilo. Taj spomenuti članak 3 koji sud spominje, i ako pogledate i članak 4 originalne odluke, govore o uvjetima u kojima se novčana pomoć može ili ne može ostvariti. Znači, članak 3 uvjeti kada se može ostvariti, članak 4 uvjeti kada se ne može ostvariti.